Cijenjeni posjetitelji, lijep pozdrav, zahvaljujem se na vašem dolasku. Evo ja bih molio vas da dođete sa ove prednje strane da se bolje čuje. Evo zahvalio bih se što ste došli na izložbu koja je posvećena produktu našega rada, tako bi se moglo reći. Dakle, izložba koja je posvećena muzejskim katalozima od 1965. do 2015. godine, autorice Ane Bajuti. Gradski muzej Sisak nekakve svoje korijenje vuče još od 1942. godine, kada je osnovano društvo knjižnice i muzeja grada Siska. Naime, skupina sisačkih intelektualaca u to vrijeme odlučila prikupiti bogatu građu koju je Sisak nekada imao i organizirati jednu muzejsku ustanovu. Nažalost, do 1945. godine ta ustanova nije profunkcionirala u obliku u kojem je zapravo bila ideja. Jel? Tako da je muzej, znači, kao institucija formalno osnovan tek 1951. godine. Muzej od 1951. godine djeluje u zgradi u kojoj se danas nalazi katastar. To je nekada, dakle, kuća Kolusi. Tu je zapravo početak našega muzeja. 50. godina se u ovoj zgradi, dakle, formira muzej i arhiv Narodne revolucije. I 67. godine Gradski muzej, muzej i arhiv Narodne revolucije spajaju se u jedinstvenu cjelinu, tako da zapravo od 67. godine mi imamo jedinstveni muzej koji traje do današnjega dana. Imali smo tu još jednu epizodu sa Velikim Kaptolom. Naime, 66. godine je grad dodijelio Veliki Kaptol muzeju na uređenje kako bi to postala zapravo središnja muzejska zgrada, muzejska institucija, no nažalost s vremenom se Veliki Kaptol, ali i Stari grad nije obnovio u onoj mjeri koje je trebao. Nažalost, evo, izgubili smo tu građevinu, ali muzej djeluje bez obzira na to danas praktički na 7 lokacija u gradu Sisku, uz ovu zgradu u kojoj se nalazimo sada. Dakle, mi upravljamo i sa utvrdom Stari grad, sa Barotanom, sa 2 arheološka lokaliteta, i isto tako imamo jedan izdvojeni muzejski depo. Tako da, u sklopu naše ukupne djelatnosti, naša izdavačka djelatnost putem kataloga je zapravo izuzetno bitna. Katalozi su produkt našega rada. Izložba bude, prođe, ali ono što ostaje, to je zapravo katalog. To je, rekao sam, produkt našeg rada, dakle našeg znanstvenog i stručnog rada. To pokazuje da muzej, dakle od tog prvog kataloga od 65. godine pa do danas, njeguje takvu vrstu izdavačke djelatnosti koja je izuzetno bitna. Dakle, katalogom se ne samo da se prezentira taj segment izložbe, dakle ovisi o čemu se radi, nego isto tako prezentira muzej, kustosa i grad Sisak u tom nekakvom znanstvenom okviru. To je zapravo ono jako bitno. Dakle, naši katalozi, pogotovo arheološki, su izuzetno cijenjeni i sada već postoji, mislim, ne sada, ne već odavno postoji potreba za prevođenjem tih kataloga i na strane jezike kako bi oni bili što dostupniji. Isto tako je itekako potrebna digitalizacija, dakle, tih kataloga kako bi, opet kažem, bili što dostupniji zapravo po cijelome svijetu. Ana nam je zapravo kroz ovaj katalog, zapravo i ovu bibliografiju kataloga Gradskog muzeja Sisak i kroz ovu izložbu pokazala zapravo bogatstvo tog našeg znanstvenog i stručnog rada. Ako pogledate, dakle, početak se nalazi sa ove tu strane, ako pogledate kako je taj početak išao i kako je to trajalo, vidjet ćete da su zapravo prvi katalozi bili napravljeni na jednoj ovako na jednoj nižoj razini i da kako je vrijeme išlo, da kako su kroz muzej prolazili stručni djelatnici, da je zapravo, da se situacija s katalozima popravila i da oni postaju sve kvalitetniji i bolji. Što se tiče osoba koje su radili u Gradskom muzeju Sisak, mislim, možemo izdvojiti nekoliko, recimo, našeg poznatog akademskog slikara Branka Čačića, koji je ovdje obilježio velik dio svoga rada i sam je zapravo koncipirao likovno pojedine kataloge. Ovdje je i, mislim, moj susjed, gospodin Bartol Biličić, jedan od ravnatelja muzeja, gospođa Božena Kraguljac, ne znam je li tu, je li došla nekakva naša prethodnica meni i Ivici na ovom kulturno-povijesnom dijelu i tako dalje. Mislim, zaista je kroz muzej Franjo Mrzljak, moram njega spomenuti, čovjek je do 74. bio kustos ovdje, poslije je bio ravnatelj muzeja Naive u Zagrebu i tako dalje, i tako dalje. Dakle, veliki broj ljudi je ovdje prošao, otišao, neki su u mirovini, neki
neki su preminuli, ali ono što je ostalo iza njih to su ovi katalozi. Evo zato da ja ne duljim, prepustio bi riječ Ani Bajuti, autorici ove izložbe i same bibliografije koje se, ja nadam da ste svi dobili na ulasku, da ćete ih ponesti doma. Evo Ana, izvoli. Ovo je ovako jedan možda emotivan trenutak i za tebe, ali evo ja molim da kažeš par riječi o svome radu. Hvala Vlatko. Dobar dan želim svima. Gradski muzej Sisak ima dugu i bogatu izdavačku djelatnost. Izdaje knjige, kataloge, godišnjake, karte i bibliografije. Najbrojniji su katalozi. Do sada ih je izdano 234, a prvi katalog je izdan prije 50 godina uz izložbu slikarice Mile Štrok i to je bio povod za ovu bibliografiju da se obilježi taj jubilej. Osim toga, željela sam istaknuti rad muzejskih djelatnika koji su kroz sve ove godine radili na izložbama, radili na katalozima i promovirali svoje zbirke i muzej. Ova bibliografija nije selektivna, već su pobrojani svi katalozi i popis je napravljen prema već viđenim katalozima i svi su dostupni u knjižnici Gradskog muzeja. Danas na izložbi možete pogledati sve te kataloge i pogledati slike sa otvorenja izložbi. Htjela bih zahvaliti svim kolegama i kolegicama na pomoći, savjetima, postavljanju i realizaciji izložbe. Ani Šegović koja je bibliografiji dala konačan izgled, promotorima Almi Nataliji i pročelniku Grguraču i ravnatelju Vlatku Čakširanu na podršci zahvaljujući kojem je ova bibliografija i izložba ostvarena. Hvala Vlatko. Hvala, 10% na plaću, odmah. Evo, ja zahvaljujem Ani, mislim, dobro, ajde, ja moram reći još jednu stvar, izgleda da zapravo ova izrada bibliografija postaje obiteljska tradicija, što nam je posebno drago da zapravo gospođa Đurđa Zorko je ipak obilježila taj rad na bibliografijama vezanih uz literaturu, dakle uz grad Sisak. I evo, drago nam je da Ana nastavlja tu tradiciju i nekako je dobro da se to seli s koljena na koljeno, da ne ostanemo bez toga, jer normalno građe će se nagomilavati i zapravo je jako bitno da se ona obilježava, da se zabilježi na ovakvoj jednoj publikaciji. Evo ga, sada bi riječ prepustio Nataliji Miletić, knjižničarki knjižnice naše Sisačke gimnazije. Evo Natalija, izvoli. Hvala Vlatko. Vlatko obično to ovako napravi da kaže sve, pa ti onda da riječ, pa sad šta je meni točno ostalo što ja mogu reći o Ani Bajuti i bibliografiji kataloga Gradskog muzeja Sisak je to da to nije prva Anina bibliografija, da je ona 2011. već izdala bibliografiju godišnjaka Gradskog muzeja Sisak, znači već je iskusna u tom pogledu i ono što je bitno za jednu knjižničarku je to da i dalje radi to da ona znanja koja su vama potrebna u nekom istraživanju kasnije, ona radi dostupnom. Znači, uloga knjižničara danas, osim da vam da nekad knjigu, što najčešće vidite kao ulogu knjižničara, je da vam priredi znanje na onaj način pregledan i dobar da vi lako iz njih dolazite do nekih novih podataka. Ono što sam ja prvo uočila je 2 godine, znači govorimo ovdje o bibliografiji u kojoj, znači, dugoj tradiciji od 50 godina postoje nam 2 godine u kojima nema kataloga. Ono što bi ja prvo odmah pitala je što je bilo 1966. i 1998. Recimo kao jedno polazište za neko drugo istraživanje. Također možemo kroz pregled ovih kataloga vidjeti povijest našeg grada, odnosno način na koji se formiralo kataloge, način na koji se gledalo na izložbe, način na koji se vodilo muzej i koji su ljudi bili u to vrijeme bitni. To su isto neka polazišta od kojih onda krećemo kada istražujemo dalje. Meni je jako drago da ova bibliografija nije selektivna, da nema cenzure, niti što se tiče recimo nekih političkih cenzura, niti možda umjetničkih po vrijednosti, da onda znači unutra su i katalozi koji su početnički, koji su možda za danas
amaterski izrađeni, međutim su pobrojani svi po redu jer su svi jednako vrijedni u onom vremenu u kojem su nastali. I zato mislim da je ovo jedan veliki rad, lijep rad i mislim da će mnogima biti na ponos dalje. Izdržala sam. Hvala vam. Evo ga, hvala Natalija. Kao što je Ana napomenula, svi ovi katalozi su naravno dostupni u našoj muzejskoj knjižnici. Naime, malo ljudi zapravo, mislim malo ljudi, ljudi se većinom začude kad se kaže da u Gradskom muzeju Sisak postoji knjižnica, naša stručnja, koja je doista bogata, opremljena je zaista bogatom literaturom, ne samo vezanom uz povijest, arheologiju, nego etnologiju, povijest umjetnosti, dakle sve ono s čim se mi ovdje i bavimo. Možda će nešto više o važnosti takvih kataloga, naravno i o likovnoj umjetnosti, možda će nešto više o važnosti takvih kataloga reći Alma Trauber iz naše bratske prijateljske galerije Štrigla. Alma, izvoli. Hvala, Vlatko. Ja doista vjerujem da svi vi dijelite sa mnom, osobito djelatnici muzeja koji su i sami autori jednog dijela ovdje izloženih publikacija, da dijelite sa mnom ovaj u biti fascinantan i jednako uzbudljiv osjećaj kada vidite sve ove publikacije ovdje ovako na jednom mjestu izložene. Dakle, radi se od 1965. godine. Ja smatram da je to uistinu sama srž muzeja. Nije mi namjera u biti ovdje, kao što su nagovijestili, ući u sadržaj samih kataloga, zato što smatram da je sam sadržaj evidentan. To je ono što je osnovna funkcija svih ovih publikacija. Dakle, on mora u svojoj specifičnoj formi, unutar tih zadanih parametara, govoriti o tom sadržaju koji je pojedini kustos ili stručni suradnik artikulirao. Dakle, oni jesu jasne, čitke činjenice koje funkcioniraju od teksta, dakle između teksta i između slike, odnosno točnije reprodukcije. Ono što ja želim reći i što smatram da je izuzetno važno i razlog zašto moramo ovu izložbu veoma ozbiljno shvatiti je to što ta izložba, što te publikacije, dakle od 1965. godine govore o samom muzeju, što one za njega znače, što one govore o tome kako je muzej do sad realizirao sve svoje uloge, funkcije, poslanja u zajednici i kako će one to i dalje govoriti i kako će muzej i dalje ostvarivati te svoje funkcije. Zato se i želim obratiti nečemu što, ne znam jeste li svi upoznati, dakle jednoj konceptualnoj viziji, konceptualnom razumijevanju muzeja, da muzej nije zbirka predmeta, muzej je zbirka ideja. I upravo je ovo to što ova izložba nama govori. Dakle, muzej je mjesto gdje mi možemo dobiti određenu informaciju. Točnu, preciznu, dakle informaciju koju mi ne možemo dobiti u svakodnevnom životu. Muzej je taj koji tu informaciju artikulira. Publikacije su jedan, dakle, evidentan sadržaj, jedan evidentan blok upravo toga. Tako i te kataloge, tako i ovu izložbu trebamo gledati. Dakle, tu nije taj predmet, nije katalog važan, nego koncept o njemu samom. I stoga ova izložba smatram da ispunjava ono jedno jako važno poslanje, a to je da pomiruje prošlost i sadašnjost. To je izazov muzeja kao institucije, dakle, godinama. Drugo, ono što vas želim uputiti je Malraux, imaginarni muzej. On kaže da muzej nije ništa drugo nego mjesto u našem duhu. Ima još nešto zanimljivo što je on rekao, što želim podijeliti s vama, mislim da je jako važno. Kaže on, skulpture koje same sebi nešto govore, govore i jedna drugoj. Iz tog razgovora muzejskih predmeta, jer katalozi jesu u biti muzejski predmeti, jesu muzejski objekt, koji dolaze iz različitih vremena, duhovnih stanja i stremljenja, rađa se novi kontekst. To se upravo događa i s ovim tu katalozima. Oni danas imaju sasvim novi kontekst, zato se možda ne bi složila da su oni prvi manje vrijedni. Oni su danas izuzetno vrijedni. Dakle, nije važna samo produkcija tih kataloga, nego je važna njihova recepcija. Oni su ti mediji koji nose muzejske ideje van njegovih zidina, van zidova. Oni donose muzej u privatne živote pojedinaca. To je izuzetno važno za shvatiti. Dakle, katalog nije objekt, on nije gotova tvar, završena. Ona je u biti, svaki od ovih kataloga je jedan specifičan prostor koji ima svoj potencijal, to je prostor sučelja, koji uvijek otvara nova pitanja, on ima moć da postavlja pitanja, da ih otvara, da transformira mišljenja i da stvara sasvim nove
kontekste. Dakle, kao što su i naveli, ova izložba dolazi u jednom jako aktualnom vremenu kada je pitanje knjige, pitanje publikacije, tiskovine u žarištu, dakle u fokusu, jer se danas u suvremenom društvu i postavlja pitanje koja je uloga, koji je značaj knjige u suvremenim društvenim i osobnim praksama. Stoga mislim da je važno ponoviti, ali i referirat ću se na sadržaj. Dakle, ne samo da ovi katalozi govore kako se muzej nosio kroz povijest sa specifičnim lokalnim i širim društveno-političkim kontekstima, kako se on u njima snalazio, kako je na njih odgovorio, koliko ti katalozi govore o različitosti programskih usmjerenja muzeja tijekom generacija, oni govore u biti o povijesti dizajna. Mi tu imamo ogromnu povijest dizajna. Kako smo balansirali između tog komponiranja vizualnog, tekstualnog koda, kako se on manifestira u tim različitim formama i formatima. Ali ono što smatram da je muzej, osobito dakle ovaj naš Sisački muzej, bio vizionar iz sadašnjeg aspekta je to što se u cijelom svojem kontinuitetu i ono što vidim iz ovih publikacija što se obraća u najmlađoj populaciji i to se i dalje nastavlja. Dakle, oni su se uvijek u cijelom kontinuitetu obraćali djeci. To je izuzetno važno ako danas gledamo koje su jedna od najvažnijih dakle, uloga muzeja. Dakle, odgajati tu, ta edukativna, jedna koja je često banalizirana, ali jako važna funkcija muzeja. Zaključit ću s nekim od jako važnih pitanja koja smatram da je ova izložba načela, otvorila i dala odgovore na neke od tih pitanja, a oni su usuglašeni u biti sa aktualnim tim znanstvenim diskursom koji se tiče muzejske publikacije, jer malo je toga napisano u muzejskoj publikaciji kao takvoj, dakle s teorijskog nekakvog znanstvenog aspekta. Zašto muzeji izdaju? Ova izložba nama daje odgovor na to pitanje. Daje nam odgovor na pitanje o toj artikulaciji financija. Često puta o tome ne razmišljam, ali u biti financije, budžet je uvijek i apsolutno vezan uz izdavaštvo. Dakle, to kustosi najbolje znaju. Dakle, koliko tog sadržaja mi u biti možemo pokazati. Uvijek ovisi o financijama i to onda uvijek onaj nekakav utopijski se dogodi moment. Dakle, i ti katalozi jesu ti diseminatori, medijatori muzejskih ideja, dakle oni su srž, kao što sam i rekla, srž muzeja. Oni govore, dakle ono kako su i rekli prije mene, dakle oni nadživljuju izložbe, nadživljuju autor, dakle oni su oni trajni medijatori koji nastavljaju tumačiti značenja i konteksta koji će se tek u budućnosti dogoditi. Oni su u biti izvor. I isto tako htjela bih zaključiti da na njih treba gledati kao jedne osobne, individualne, subjektivne realizacije kustosa kao osobe. Oni su važan element u njihovim karijerama i dapače, dakle cjelokupnog kolektiva. I kao takve vi u biti dobivate, kao što ćete i danas kroz ovo dobiti, jedan mikroznanstveni rad, u pravilu kojeg vi možete ponekad ismotati, preklopiti, staviti u džep ili u torbu i ponijeti sa sobom. Mislim da je to isto također izuzetno važno. Evo, hvala. Hvala, Alma. Muzej su zapravo izgrađivali kroz godine ljudi koji su radili u muzeju. Muzej izgrađuju danas ljudi, dakle djelatnici muzeja koji ovdje aktivno rade zapravo na poboljšanju nekakvog kulturnog života grada Siska. Normalno da do toga ne bi došlo bez nekakve potpore institucija, nekakvih drugih poput Ministarstva kulture, poput županije, isto tako i grada Siska. Evo, stoga bi zamolio gospodina Gorana Grgorača, pročelnika Upravnog odjela za obrazovanje, kulturu, sport, branitelje i civilno društvo, da nam se obrati i da otvori izložbu. Evo, dobar dan svima. Pozdravljam vas u ime grada Siska i u ime Upravnog odjela, kako je Vlatko nabrojio, sa svim i svačim, za obrazovanje, kulturu, sport, branitelji i civilno društvo. Stvarno imamo jedno široko polje djelovanja. Evo da se malo referiram na Almu, a i na Vlatka, po njihovom izlaganju onako se može izvući iz konteksta da se puno toga svodi i na novac. Da, treba normalno sredstva da bi se kvalitetni projekti mogli sprovesti. Ja mogu izreći jedno veliko zadovoljstvo kao pročelnik Upravnog odjela, pod čijom ingerencijom je i ova institucija.
Dakle, jedno veliko zadovoljstvo sa radom ove institucije. Smatram da je Gradski muzej Sisak, pa ajmo reći u proteklom periodu, 1-2 godine, jedna od najznačajnijih kulturnih ustanova i najdinamičnijih kulturnih ustanova našeg grada i ne samo grada i šire. Mnogi projekti su, po mom mišljenju, ostvarili koji su čak i od nacionalnog karaktera i koji su projekti koji su svoju centralno događanje imali upravo u Sisku. Tu se referiram prije svega na dane industrijske baštine. Mislim da nam muzej služi na čast i mislim da to zaslužuje jedan mali aplauz. Što se tiče današnje izložbe, ovako, ja ne mogu stručno, mogu čisto laički i ovako svoje neko osobno viđenje reći. Smatram da je izložba se temelji na onom dualizmu često puta koji si, i na pitanjima koje si postavljamo i sami sebi, a i u nekim međusobnim debatama, dakle, pitanje između forme i sadržaja. Da li je to filozofsko ili retoričko pitanje? Vidim, profesor Tadić neće ništa reći. Moj osobni stav je da tu nema razlike, dakle da forma mora ići u sadržaj. Izložba kataloga je evidentan primjer toga. Dakle, katalozi su ipak neka forma koja prati neki sadržaj, neki kulturni, društveni, sportski, glazbeni ili bilo kakav fenomen koji se dešava u prošlosti. Ali evo, da danas nemamo tog kataloga, vjerojatno ne bi mogli i o tom sadržaju progovarati. Dakle, kroz kataloge možemo kroz više slojeva nekih promatrati i događanja u našem gradu. Prije svega, dakle, pratimo kroz te izložbe i kulturno događanja u gradu, ali ono što je evidentno, dakle, tu će sigurno imati što za reći i tiskari, dakle, oni će pratiti razvoj tiskarstva, općenito te vrste umjetnosti, a pogotovo grafički dizajneri i svi ljudi koji se bave, dakle, nekim oblikovnim umjetnostima. Evo, ja pozivam vas da, mislim da smo dosta pričali, da uronimo malo u ovaj svijet povijesti i da izvučemo neki koristan sadržaj za svoje živote. Hvala vam lijepo. Proglašavam izložbu otvorenom. Hvala pročelniku, hvala svim izlagačima. Još jedanput čestitke Ani na ovoj izložbi. Evo, ja bih vas pozvao da se odmah ne različite, da ostanete ovdje uz neku jednu manju zakusku, da još pogledate izložbu i ako imate kakve pitanja za Anu, da postavite poslije tijekom zakuske. Hvala lijepo.